U ovom klipu ću ja podijeliti s tobom 5 stvari što sam ja naučio u razgovoru sa preko 100 milionera. Prva stvar što sam ja naučio je bila od Christian Bischoff. Christian Bischoff, to je jedan coach, najpoznatiji coach u Njemačkoj za lifestyle, za mindset, ja, kako misliš sa svojom glavom. I od njega sam naučio, od Christian Bischoffa, da sve počinje u tvojoj glavi. Sve što ti sebi zamišljaš u svom životu i kako ti svoj život kreiraš, sve ti postane početak i u tvojoj glavi. Imao li pozitivan život ili negativan život, sve je krenulo u tvojoj glavi. Jer ima ljudi što imaju, recimo, relativno teško djetinjstvo, na primjer, i potpuno drugčije odluke oni nosi. Neko ima teško djetinjstvo i kasnije je tako uspješan u životu, a neko ima teško djetinjstvo i nije nikako uspješan u životu. Znači, šta je tu razlika? I to imaju obitelj, imaju jedna priča kratka, što je nam Christian Bischoff isto pričao. Jedan čovjek je imao troje djece i znači i on je, ta djeca su u jednoj kući odrasle, imali su iste roditelje, ista situacija, iste financije, sve isto, a potpuno različita života su. Znači, kako to može biti? To može biti zato što je svakodnija različite odluke donio u svom životu i različito interpretirao svoju situaciju. Jedan je rekao, o, mi smo tako siromašna obitelj i tako dalje, ja to neću nikad moći promijeniti. Tu priču on sebi priča, neće nikad moći promijeniti tu situaciju i onda neće nikad promijeniti. Ovaj drugi je rekao, ja ću to napasti, promijenit ću svoj život, uzeti svoje ruke, ja nisam moj tata, ja nisam moja majka, ovo, kako sam ja krenuo svoj život, to ne mora biti tako dalje sljedeći 50 godina. On je drugu priču sebi pričao. Znači, sve počinje u tvojoj glavi. Tu je početak. I ako ti sebi kažeš, ja ću biti uspješan, ja sam uspješan. Ja sam uspješan u svom životu i naći ću ovdje nešto što će biti još uspješniji korak po korak, onda ćeš imati pravo. Ja sam sebi rekao, ja ću voditi jednu firmu u Njemačkoj, vodim sad firmu u Njemačkoj. Ja sam rekao sebi, bit ću sportski sve više, bit ću više fit, ja? Ja sam sportaš, to sam sebi rekao, ja sam sportaš i sada me ljudi gledaju i kažu, pa svaka čast, ti radiš dobro sport, ja? Ljudi to vidi, ali to je sve počelo u glavi. Znači, odluka, prvo ti odluči u glavi gdje hoćeš ići u svom životu. Druga stvar što sam ja naučio od milionera, i to je primjer sad od jednog prijatelja mog, Jonathan Laufer se zove. Jonathan Laufer, on ima u Njemačkoj jednu agenciju što je najpoznatija za YouTube consulting. Znači, on pokazuje poduzetnicima, ljudima koji hoće svoj YouTube kanal rastu, on njima pokazuje kako to treba ići i šta moraju raditi. I ta Jonathan, on ti trenutno ima prometa otprilike 500.000 mjesečno. Ne godišnje, nego mjesečno. Zarađuje 500.000 sa svojim YouTube consulting. I on ti je do sada multimilioner. I dosta veliki kanala u Njemačkoj on podržao i tako guru. I on je moj prijatelj i šta sam tu od njega mogao naučiti, tu sam stvarno zahvalan, je kako on gleda na te stvari u svom biznesu. Velika stvar, kad ti se sad odlučiš, hoćeš svojim putem ići, onda velika stvar što je meni Jonathan pokazao je fokus. Fokusirat se na ono što funkcioniše. Fokusirat se na jednu tu stvar. Znači, ti imaš odluku u svojoj glavi, hoćeš biti uspješan u, ne znam ti šta, ja, tvoja odluka je došla, hoćeš biti uspješan u sportu, hoćeš biti uspješan u poduzetništvu, hoćeš biti uspješan kao osoba u životu osnovno, šta god hoćeš. Znači, ti odlučuješ i sad kad odlučiš tu, onda fokus, onda je bitno fokusirati se na to da kreneš tim putem. I onda ne krenuti poslije 2 mjeseca opet novim putem ili poslije 5 mjeseci novim putem,
to pokazuje da onda nisi na pravom putu, jednostavno. Jer ako tako brzo mijenjaš situaciju, onda doći će problem nekad, da jednostavno više izgubiš svoj put. E, to vidiš kod svi uspješni ljudi. Kod svi uspješni ljudi, kad malo pomisliš i pogledaš, svako je stvarno uspješan. On je se fokusirao u godinama, i neka 10 godina, neka 15, neka 20 godina na tu jednu stvar dok su došli do cilja. Znači, tu, molim te, dugoročno misli, i tako i misli moj kolega, i tako i ja mislim, znači kad krenem nešto, sad, na primjer u mom životu sa sportom, to je ne samo dijeta neka, nego to je moj život. To sam krenuo sa sportom i to ću do zadnjeg dana, ako Bog da, moći raditi. I tako sa mojim biznesom. SMMA agency imam, social media marketing agency u Njemačkoj, to sam krenuo i to ću raditi sve do budem star nekad, ako Bog da. Ja? Znači, fokus na to i sve biti bolji u tome što radiš i dugoročno to misliti. Treća stvar što sam naučio je od kolege moga Klaus Keller. On se zove Klaus Keller i on ti... A sad ćemo još jedno. A, da vidim, jel snimam? Snimam, okej. Okay. Treća stvar što sam naučio je od mog kolege Klaus Keller se zove. Klaus Keller je nekretnine guru, mislim, 40 godina, otprilike skoro 40 godina je on sa nekretninama imao posla. I međuvremeno je 100 miliona u jedno vrijeme, 100 miliona od jedan put. I kupovao, prodavao, i multimilioner čovjek, živi u Lichtensteinu, imao švicarsko neke apartmane i tako dalje. I od Klausa sam naučio pogotovo jednu stvar, i to je brzina. Brzina. Kad ti sad, kad uzmemo ova prva dva koraka što smo vidjeli, znači odlučiš se za nešto, fokusiraš se tu, na tu jednu stvar, onda brzina, to je treća komponenta ako hoćeš biti uspješan u nečemu, jer moraš jednostavno testirati te stvari relativno brzo i ne misliti hoće li biti perfekt ili neće biti perfekt, nego jednostavno testiraj brzo, vidit ćeš šta ti tržište kaže, na primjer ako hoćeš biznis neki krenuti, onda ćeš vidjeti šta ti tržište govori, ja? Je li tržište zadovoljno s tim, s tom idejom ili nije. Ako nije, zašto nije? Onda odmah optimirati, odmah nešto drugčije to napraviti da tržište, i to su ti ljudi, tvoji kupci, ja? Da budu zadovoljni, da imaš tu malo više uspjeha. Znači, testiraj što brže, jer ima ljudi što planiraju godinu dana nešto, ja, i misle se, i pitaju druge ljude, i tako da, i zaboravi to, nemoj nikog, molim te, puno ispitivati ko nije u tom smjeri gdje ti hoćeš biti. Znači, ako hoćeš krenuti biznes neki, ok, pitaj neko ko ima biznes, pitaj mene, pitaj neke druge ljude koji imaju biznes. Ali nemoj sad pitat, na primjer, nekog prijatelja što nije jedan dan ni krenuo biznes, ni zaradio jedan euro sa biznesom, ništa. Nemoj njega pitati. Znači, u toj godini neki planiraju godinu dana, izgubi godinu, a ti, molim te, kad imaš neku ideju i sebi zamisliš, ja hoću to biti i postati u svom životu, fokusiraš se na to, onda brzo testiraj to. Ja, ima različiti puteva kako to možeš testirati, to možemo u jednom drugom video klipu još popričati da ne bude predug ovaj video, ali ima tu različiti metoda kako ti možeš relativno brzo tvoje tržište sa malo para testirati. Znači, to je jedna dobra stvar što ja stalno za sebe isto testiram, a ako nešto novo hoćemo krenuti za naše klijente, onda krenemo sa manjom verzijom nekom i tako testiramo relativno brzo što govori tržište. E, onda brzo testira i ti možeš onda u toj godini dana gdje drugi planiraju, možeš ti 10 puta nešto testirati i optimirati i poslije godine dana ćeš biti na potpuno drugom mjestu nego što si na početku bio. Četvrta stvar što sam naučio je bila od Wilfried Hahn. Wilfried Hahn, on je direktor od firme EasySoft. Godinama je to radio sa svojim partnerima, sada, ja mislim, prodali su to za jednu holding za par miliona i ta firma imala
80 radnika kad je on tu prestao aktivno raditi. I od njega sam naučio da u svojoj firmi ako hoćeš biti uspješan, onda ili ako hoćeš u svom životu biti uspješan, to ne mora biti samo na firmu, nego na tvoj život možeš isto adaptirati, onda razmisli koje su tvoje vrijednosti u tvom životu. Znači, ima vrijednosti, na primjer, ja sam iskren čovjek, 100% sam iskren i probam biti 100% iskren, ja. Svaki dan u razgovoru sa i ženom, i sa ljudima, i sa klijentima, i sa radnicima, da, i klijentu, ako mi nešto ne paše, da kažem klijentu, to mi ne paše, izvini, ali to ne paše jer to i to i to. Znači da ništa mi iza leđa i tako, znači iskrenost, to je jedna vrijednost. Kako se kaže, na našem transparent, znači biti transparentan, ja, to isto je jedna vrijednost, korporativna vrijednost u našoj firmi, ali kao mene, kao osoba, ja, znači ja sam transparentan, ja ne moram ništa sakrivati, ja, ako možeš nešto pitat, pitam, ja ću ti odgovoriti na kanalu, dole komentiraj, bit ćemo u kontaktu, ne moram ništa sakriti, ja, znači biti transparentan tu. I tako ti sebi zamisli koje su tvoje vrijednosti u tvom životu, kako hoćeš živjeti i na to se drži, to je kao navigacija. Znači, moja navigacija je ta iskrenost i ako vidi na nekom laži ili neki klijent to ne paše, ne dijeli te vrijednosti sa mnom, onda ne možemo skupa surađivati. I to je Wilfried Hahn optimalno implementirao u svojoj firmi, jer on je isto kršćan, vjeruje u Boga i vjeruje jednostavno i tu vjeru je on svoju firmu isto integrirao. Znači, imala je jedna soba tu gdje mogu ljudi se moliti i tako dalje i ljudima je ponudio tu da se moli i tu vrijednost, što znači vjera kod njega velika, to je integrirao u svoju firmu. I dosta miran čovjek, vidi se da se može i mirno zaraditi pare, pun ljubavi i te pare što je zaradio, toliko dobrih stvari uradio u ovom životu i sa svojom firmom i donirao pare svakakvim projektima i tako dalje. Znači, to je on sve u takvom miru napravio da ne možeš sebe zamisliti. Znači, mi mislimo često, a oni bogati ljudi, ono i Ferrari, voze ono, većina ljudi, eto, preko 100 milionera što sam pričao s njima, većina njih nema neke sportske aute. Većina nema, ima jedno 10 do 20% njih, imaju, a većina 80%, to da je vidiš negdje u supermarketu ili u marketu negdje na cesti da je vidiš, ne bi prepoznao da su oni milioneri. I to isto je jedan bonus learning što ti hoću podijeliti s tobom. Ne vidiš ti većinom ko je milioner, ko nije. Jer oni imaju potpuno druge stvari koje su bitne. Ja? Ne moraju oni pokazati koji sat. Evo, ja nemam sat, ništa. Dobro, nisam ja na tom statusu ko ovi većinom što sam pričao s njima, ali i ovi koji su, recimo, što zarađuju, evo ovaj jedan Tolga, što sam isto pričao s njim, 20 miliona zarađuje godišnje sa firmom, ne bi vidio ti po njemu da je on multimilioni. Ja? Znači, oni to ne prezentiraju se tako. Ja? I to s tim parama, ako imaš konkretne vrijednosti, to je to što Wilfried od njega sam naučio, onda možeš tako pozitivne stvari u ovom životu kreirati, ne samo za sebe, nego pogotovo za ljude oko tebe. I za ljude kojim treba pare, za djecu, što su bolesna i tako dalje. Toliko pozitivno možeš pomoći ljudima. Znači, sebi zamisli šta ti možeš sve uraditi i koliko možeš pomoći ljudima kad dođeš dotle da si milioner. Ili više. Ja? Multimilioner. I peta stvar što ću podijeliti s tobom je od mog prijatelja Fernando Anzures. Fernando Anzures, on je poznanik od Barack Obame, ima mobilni broj njegov, ima od Tony Robbinsa, ako si možda čuo za njega, broj od Gary Vaynerchuk, nekoga zna je za Gary V, tako se zove. On je s njima svim konektovan i sa puno, puno više. U Dubaju zna onu Royal Family i tako dalje. Znači, on je povezan sa cijelim svijetom
i sa dosta, dosta ljudi, ja, koji su poznati. I od njega sam učio, network is your net worth. Ja? The network, your network is your net worth. Znači, tvoja mreža ljudi koju poznaješ, to je, kako se kaže, na našem sad, net worth, to ko ti možeš reći vrijedan u financijskoj slici. Ja, ne vrijedan kao osoba, svaka osoba je vrijedna 100%. Čim dođeš na svijet, ti si vrijedan 100%, ne moraš nikome ništa pokazati. Ali, financijska vrijednost korelira sa tvojom mrežom. Mrežom ljudi. Znači, s kim si cijeli dan. Ako si sa nekim klošarima cijeli dan na putu, okej. Okay. Ili sa ljudima koji samo igraju igrice cijeli dan, ne zanimaju se za budućnost, tamo vamo, ja. Ako s njima ti provedeš vrijeme cijeli dan, onda ćeš najvjerojatnije biti i ti u toj situaciji nekad da si klošar ili samo igraš cijeli dan igrice i vidjet ćeš da ti u životu neće najbolje biti većinom, ja. Ali, ako se odlučiš za jedan put, ti kažeš ja hoću biti kao osoba uspješna, ne samo financijski, nego i tjelesno, i u partnerstvu sa ženom, sa mužom, ako hoćeš biti dobar tata, dobra majka, onda vidi s kojim ljudima se možeš povezati, što isto imaju tu želju u svom životu, da to bude jedna dobra mreža koja se može... Ja, koja tebi daje inspiraciju, koji gdje ti daješ inspiraciju i gdje možemo svi skupa rasti. Ja sam eto i kroz Fernando Anzures naučio da moram više ulaziti u te mreže. I zato sam ja ušao u tu mrežu od jednog kolege mog, prijatelj Patrick Wind se zove, isto milioner, i s njim surađujem u vezi online marketinga i tu sam sa 100 ljudi u Njemačkoj, preko 100 ljudi u Njemačkoj povezani, svak ima firmu svoju u online marketingu, znači ja točno znam u online marketingu šta može, šta ne može, šta treba, šta ne treba i tako dalje. Tu sam dosta naučio u toj mreži i to znanje ja mogu dati dalje ljudima svojim, svojim klijentima i pomoći. I od tada, od kad sam u toj mreži ljudi, moja zarada je isto sve više i više rasla. Znači, to je top stvar i to ti mogu reći. Znači, te stvari, ja, koje sam naučio u razgovoru s tim ljudima, i ima još par stvari, ali to su najbitnije koje sam ja eto, za sebe vidio i nadam se da ti je to dalo malo inspiracije. I pogotovo ova peta stvar, ova mreža ljudi, to je nešto što ću ovdje isto na ovom kanalu i tebi ponuditi. Znači, bit će nekad, ne sada možda još, ali možda nekad za pola godine, godinu ako gledaš ovaj video, bit će mogućnost da i ti se povežeš u mrežu sa mnom direktno i onda indirektno sa mojim ljudima, sa mojom mrežom u Njemačkoj i internacionalno, i gdje ti ja mogu direktno pomoći ili sa savjetom ili sa ljudima. I onda možemo skupa rasti. I tu mrežu hoću ja isto tebi ponuditi jednog dana, možda kad ovaj video gledaš će biti već tu sad, onda će biti dole negdje ispod video klipa, sad za sad još nemamo kad sam ovaj video napravio, ali bit će nekad u budućnosti, jer ja mislim da moramo skupa surađivati ako hoćemo rasti. Pogotovo danas, u današnjoj krizi, to sve bitnije i bitnije. Moramo skupa stajati i zato želim sve najbolje. Nađi ti, ako nisi u mojoj mreži ljudi, nađi neku svoju mrežu ljudi da rasteš i fokusiraj se na tvoje ciljeve. Mislim da će biti sve uspješno ako dugoročno se fokusiraš, doćeš dotle gdje trebaš. Ako si gledao do sada ovaj video klip, hvala ti puno na strpljenosti i da se nadam se da si dosta naučio. Subscribe dole ako još nisi subscribe, daj mi like, daj mi komentar, pitaj slobodno ako imaš pitanja i nadam se da ćemo se čuti i vidjeti uskoro. Ciao.